Evo, dragi sirovoljupci, dobrodošli u svijet sirove hrane. Ja sam Darko Jurić, jedan od članova tima Art of Raw. I zadovoljstvo mi je biti tu i pokrenuti ovaj cijeli projekt sa receptima. Dakle, cijela ideja je da u ovoj cijeloj jednoj seriji recepata predstavimo neke osnovne stvari spremanja sirovih jela. I danas ćemo evo krenuti sa cijelom serijom. Napravit ćemo par recepata za vas i nadam se da ćete uživati. Ako imate kakve želje, komentare, pošaljite nam mail. Vidjet ćete našu mail adresu i web adresu u jednom od kadrova. I evo, dobrodošli ponovo i krenimo na posao. A prije toga ću pojesti jedan cvijet koji me uvijek tako lijepo inspirira. Dakle, ovo je sve jestivo. I nemojte se bojati, krenite za mnom. Dobrodošli u našu kuhinju i danas u planu imamo za vas napraviti bademovo mlijeko. Bademovo mlijeko naravno radi se od badema. Nije kravlje mlijeko, nije kozje, nego je bademovo. Dakle, trebaju nam bademi, treba nam voda, treba nam blender i još par sastojaka. Pa ću ja polako lijepo objasniti kako se to radi. Ali evo, prva stvar što ćemo napraviti je reći još par stvari o bademima. Dakle, oni su jako bogati vitaminom E i oni su dobra zamjena za kravlje mlijeko. Dakle, jedna ova šalica badema. Bilo bi dobro da su ti bademi oprani kao što i ovi jesu i nje ćemo staviti u blender. Dakle, šalica bademovog mlijeka i onda ćemo staviti 2 šalice vode. Evo ga jedna, pa onda druga. Jako jednostavno. I onda ćemo to sve lijepo poklopiti i naravno izmiksati. Još ćemo to malo miksati jer se čuju još mali grumelji unutra, dakle hoćemo da je to jako svilasta ta tekućina i da je to dobro pomiješano sa vodom. Dakle, još ćemo jedan put miksati to sve. Evo ga, mislim da je to sada gotovo. Što ćemo napraviti sljedeće? Za to nam treba jedna vrećica, dakle ova vrećica ona je u stvari vrećica za sir. Ona je napravljena od svile i nju treba lijepo da je čista i u nju ćemo staviti ovu smjesu badema i vode. Ali prije nego što to napravimo, dodat ćemo još vode u ovu smjesu, dakle malo smo pustili da to osjeda ili osjedi i onda ćemo u to nadodati još malo vode. Ili ti cijeli ostatak ove vode koji smo imali u ovoj flaši, dakle 1 litru vode da bude sve zajedno na tu jednu šalicu badema. Evo ga. Ovo nam ostatak ne treba. I sad ćemo to još jednom izblendati jako brzo. Evo ga. Evo ga, to je gotovo. I što ćemo napraviti sljedeće? Ćemo procijediti ovo mlijeko. Dakle, stavit ćemo kroz ovu vreću za cijeđenje mlijeka. Evo ga. Malo se tu moramo snaći. Evo ga. Vidite kako to lijepo izlazi. Dakle, to je ništa drugo nego smjesa vode i badema koji su samljeveni. I sad ćemo to lijepo iscijediti. Naravno, bilo bi dobro da su nam čiste ruke i da ih operemo prije nego što ovo radimo. Ovo izgleda nekako kao da mu uzmemo malu kravicu. Evo ga. Dakle, sve to lijepo iscijedimo. I naravno sad odvajamo tekućinu ili onaj tekući dio koji je pomiješan i onu pulpu od badema. Evo ga, još ćemo to malo cijediti. Evo ga.
Dakle, po cijeloj površini, koristimo cijelu površinu vreće. Nema toliko masnoće koliko kravlje mlijeko, ali je, kao što sam rekao na početku, jako dobra alternativa za kravlje mlijeko. Evo ga. Evo sad ćemo samo pokazati ovo što je ostalo. Dakle, ovo je cijela ta pulpa koja je ostala, evo pogledajte. To ćemo upotrijebiti za izradu kruha ili nekih drugih stvari poslije. To ćemo staviti na stranu. Sad ćemo ovo mlijeko ili ovu tekućinu koju smo procijedili vratiti nazad u blender. Evo ga. Dodat ćemo samo malo vanilije. Dakle, vanilije u prahu. Evo ga. Samo malo da zasladimo, da taj neki okus vanilije dobijemo i dodat ćemo malo stevije. Inače, bademi su jako slatki sami po sebi, ali ćemo dodati malo stevije jer hoćemo samo da je to mrvicu slađe. Evo ga, samo malo. Dakle, stevija u prahu. To ćemo ponovo lijepo izmiješati ili izmiksati. Dobro. I sad smo tu pripremili jedno cjedilo. I onda ćemo to lijepo uljeti u flašu. I vidite kako to lijepo izgleda. Dakle, bademovo mlijeko nema veze s mlijekom. Ono je u biti tekućina koja se dobila mljevenjem badema i vode. Ali je zovemo mlijeko jer nas podsjeća na ono mlijeko na koje smo navikli. Evo ga. I to sada ide u frižider. I ovo može trajati 2 dana. Dakle, dan i pol, 2, bez problema, da se ono ne počne ukiseljavati. Dakle, ono se ne može pokvariti, nego ono jednostavno počne probavljati sebe samog. I to je bademovo mlijeko.